mesto. Najkonkurentnija država svijeta je Švicarska. Kucali su na mnoga vrata, a otvorila su im se ona velikoga ruskog tržišta. Tvrtka Instrumentarija za početak će ruskim bolnicama isporučiti medicinsku opremu vrijednu pola milijuna eura. Za uspjeh na stranim tržištima bitna je naravno kvaliteta. U našem biznisu je to presudno, obzirom da su to proizvodi koji se ugrađuju u ljudsko tijelo. S druge strane, cijena i rokovi isporuke. Konkurentnost ove domaće tvrtke na stranom je tržištu, nažalost, iznimka. Na svjetskoj ljestvici konkurentnosti Hrvatska je na 76. od ukupno 142 mjesta. Daleko od prvorangirane Švicarske, a zajedno sa zemljama jugoistočne Europe. U odnosu na lani, popeli smo se za jedno mjesto.